gibanja s kraja 19. i početkom 20. stoljeća, osim Edinburga, nastao je takozvani Lozanski pokret 1974. Veliki evangelizator 20. stoljeća Billy Graham osjetio je potrebu za jednom novim pokretom, novom svjetskom misijskom konferencijom. I okupio je stotine kršćanskih lidera u švicarskim Alpama, u Lozani i tada je nastao Lozanski pokret. Već sljedeće godine, 1975. nastala je i deklaracija, takozvani Lozanski zavjet, koji je za nas teološki mjerodavan i smjerodavan, iako malo o njemu znamo. Taj Lozanski pokret, dakle to nije institucionalna organizacija, to je pokret duha, je odmah nakon 1974. u Lozani imao svoj drugi kongres, 1989. u Manili na Filipinima i evo sada 2010. u Južnoj Africi u Cape Townu. Dakle, Cape Town 2010. nije slučajno odabran. Prvo, 2010. je 100-godišnjica Edinburga, ali zanimljivo je što se malo zna da jedan prvi baptistički misionar u Indiji, William Carey, zahtijevao da 1810. već bude svjetska misijska konferencija u Cape Townu. Dakle, evo, ostvarilo mu se nešto o čemu je sanjao 200 godina nakon njegove želje. A druga stvar, da je baš izabrana Afrika nije također slučajno, jer došlo je do globalnog pomjeranja kršćanskog gibanja duha, možemo reći. U Edinburgu 1910. u Škotskoj bilo je 1200 delegata, samo nekolicina iz Afrike i Latinske Amerike, sa juga, a većina sa sjevera. Sada se kršćanstvo premjestilo na jug. I sada misionari dolaze i dolazit će nam sa juga. Mi već imamo jednu u Hrvatskoj iz Čilea, koja se, evo, hvala Bogu, i udala za našeg pastora Danijela Lustiga u Rovinju, u Puli. Opatiji, prostite. Ne, u Puli. Još sam zbunjen, izgledam. Da, dakle, globalno se premjestilo sa sjevera na jug. I nama će zasigurno budući misionari dolaziti iz Afrike, iz Latinske Amerike, jer crkva na sjeveru, odnosno na zapadu, se umorila, zaspala, odumire. Daj nam Bože da se probudimo. Ali znate što? Kada sam gledao sve te ljude tamo i susretao i pratio što se to događa u svijetu, moram vam reći jednu stvar. Budite zahvalni Bogu za ono što imamo ovdje i sada. Bog nam je puno dao, puno smo primili, ali smo često nezahvalni. Zahvaljujemo Bogu. Doista puno nam je dano. Sve ovo govorim ne zato što želim govoriti puno o reformaciji, jer želim ovdje propovijedati i navijestiti radosnu vijest, govoriti o evanđelju. Ali, kako je to rekao Augustin, povijest ljudska je radionica Božja. Bog nije stvorio svijet i digao ruke i prepustio svijet svojim zakonitostima. Bog je Emanuel, Bog s nama, i taj Bog ulazi u ljudsku povijest. I zato duhom nadahnuti trebamo promatrati što se događa u toj povijesti i stoga iščitavati djelovanje duha i Božje tragove, Božje znakove u ovome svijetu. Znate, veliki fizičar Albert Einstein je, proučavajući fizikalne zakone, došao do zaključka, i to razum mora doći do zaključka, da mora postati stvoritelj zbog uređenog kozmosa. Jer ne može kozmos nastati iz kaosa. Ne može red nastati iz nereda ako nema nekoga ko donosi taj red. Ali Einstein nije mogao prihvatiti biblijskog Boga. On je smatrao da je Bog stvorio sve zakonitosti i onda svijet prepustio svome gibanju, tim zakonitostima. Takav Bog ne bi bio Bog ljudske povijesti. Ali ja govorim o Bogu ljudske povijesti. O Bogu Abrahama, Izaka i Jakova, Ocu Isusa Krista. To Einsteinovo vjerovanje, on je rekao da je svijet poput satnog mehanizma, savršeno uređenog. Bog ga je navio, uredio i onda ga prepustio njegovom djelovanju, zove se deizam. I on zapravo nije biblijska vjera. Dakle, želim govoriti zapravo o reformaciji, ali na takav način
da govorim samo o jednom jedinom istinskom reformatoru, koji nije samo reformator, nego je spasitelj, a to je Isus Krist. Samo on je rekao, evo, sve činim novo. Samo onaj ko to može reći, a da je to stvarnost, može biti istinski reformator, jer on je i spasitelj. Međutim, braćo i sestre, ako se pitamo što je to Isus učinio novo i kako je tu on reformu započeo, kakva reformacija se u njegovom životu, muci, smrti, uskrsnuću i uzašašću dogodila, ne znam da li znamo pravilno odgovoriti. Često sam govorio, često sam ovdje spominjao uzvik jednoga prognanika nakon Drugog svjetskog rata koji je ostao bez ičega i na klupi ispred zgrade Caritasa u zapadnom Berlinu je uzviknio, pa dobro, od čega si nas spasio, Nazarečanine? Braćo i sestre, kad bi vi se našli pored takvog čovjeka, a taj vapaj se izvija i danas više nego prije, što biste vi rekli? Od čega nas je to spasio Isus Nazarečanin? Šta biste rekli današnjem patniku koji isto to pita, uzvikuje, izvikuje? Da odgovor na to pitanje nije jednostavan, pokazuje nam već samo evanđelje. Kada je Pilat pitao Židove, hoćete li da vam pustim kralja židovskog, Isusa, oni su povikali, ne toga, nego Barabu. A novozavjetni egzegeti, bibličari, kažu da je ime Barabino bilo Jezus Baraba. Dakle, da je njegovo ime bilo isto kao ime Isusovo. A ime Isus, hebrejski ili aramejski, Ješua, znači Bog spasava. I sad pazite što se dogodilo. Pred Židovima su bila dva Isusa, dva spasitelja, dva koncepta spasenja. I što su oni izabrali? Ne, Isusa raspnite, toga spasitelja raspnite, toga reformatora maknite, a pustite nam Barabu, pustite nam ovog drugog reformatora. Pred tim izazovom se mi nalazimo. Taj drugi reformator, odnosno Baraba, je reformator koji je želio mijenjati društveno-političke strukture. I to narod uvijek traži. Spasenje, reformacija se sužava na promjenu okolnosti, promjenu stvari ovoga svijeta, društveno-političku promjenu. A Isus je bio drugačiji reformator. On nije htio prvenstveno mijenjati društveno-političke strukture. I ljudi su izabrali ovoga drugoga, reformatora po mjeri ovoga svijeta. Međutim, braćo i sestre, i mi se danas nalazimo pred tim izborom. I mi često biramo ovog drugog. Možda ne razmišljajući o društveno-političkim reformama, ali mi želimo reformatora koji će reformirati naše financije, naše materijalno stanje, naše zdravlje, naše ovozemaljske potrebe. I zapravo često promašujemo. Mi biramo, kao i Židovi kojima se čudimo, krivog reformatora. Ili mi Isusa doživljavamo kao krivog reformatora. Znate što mi je bilo zanimljivo na Trećem Lozanskom? Adresiralo se jako snažno evanđelje prosperiteta. Kao rak rana se širi, posebice u Africi i Latinskoj Americi, gdje je veliko siromaštvo. Ali na zapadu. I ovdje se neka zna potkriti krivo evanđelje.